Nastavljam sa ciklusom posvećenom ukrajinskim pjesnicima. Autor se zove Miroslav Lajuk i pjesma je Srce i njegovo ime. Imao sam rebro viška i dao sam ga tebi. Imao sam carstvo, dao sam ti pola. Imao sam nešto, ali dao sam u potpunosti. Imao sam srce, ali nikad mi nije pripadalo. Kao što kruh ne pripada maslacu, kao što ruža ne pripada ruci, kao što gubitak ne pripada riječima, srce, zaposjednuto oblikom, otkucajima i otkucajima, poput nekoga zaključanog u mračnoj sobi, namjerno ili slučajno. Nazvao sam srce ključem, kada zaboravim ključeve i uključim auto žicom u bravi. Srce poljubac i karamela od kruške. Srcem zovem poljubac kad osjetim otkucaj tuđeg srca na svojim usnama. Srce, izvadit ću ga iz prsa i staviti u džep kada ne mogu stajati i uprlja mi nove novcate farmerke i kuca.